U sklopu Dubrovačkog zimskog festivala i projekta Adventski kalendar u organizaciji grada Dubrovnika i doma Marina Držića, mali umjetnici iz Dubrovačkih dječjih vrtića i osnovnih škola 1. prosinca započeli su sa ukrašavanjem izloga na Stradunu. Muzejsku pedagoginju iz doma Marina Držića Jasminu Runje uhvatili smo dok su radili na izlogu Ljekarne kod zvonika i dobili više informacija. Nažalost, kiša nas je omela, ne možemo biti ispred izloga, ali izlog u apoteci kod zvonika ukrašava tko i zašto? Znači, ovako, izlog ukrašava dječji vrtić Pile trenutno u organizaciji zapravo grada Dubrovnika i doma Marina Držića u sklopu zimskog festivala. Održava se, znači, ukrašavanje izloga, to je zapravo projekt Adventski kalendar, sad već 3. godinu, evo, za redom. Dom koordinira već 2 godine, dobili smo 13 izloga na raspolaganje, s tim da 6 dječjih vrtića i 6 škola sudjeluje, tako da sudjeluju dječji vrtić Pčelica, zatim dječji vrtić Ciciban, Pile, Izviđač, Kono i Radost. A što se tiče škola, sudjeluje osnovna škola Marina Držića, Mokošica, Montovjerna Lapad, Marina Getaldića i Ivana Gundulića. Ukrašavanje nam je počelo 1. A traje tamo do 22. zaključno za 2. Vi s njima radite te ukrase ili kako to funkcionira? Oni to sami u školi sa svojim učiteljicama ili? Znači, ovako, svi pripreme samostalno ukrase sa djecom, određena li škola ili vrtić, i onda s ukrasima dođu i postavljaju ih u određeni izlog. Nažalost, ove godine nema djece, evo, praksa je uvijek bila s djecom, nažalost, zbog ove situacije sada je trenutno tako. Ipak Duh Božića će se osjećati i među djecom u školi. Koje ste izloge do sad ukrasili? Do sad smo ukrasili Perić izlog i OTP banku i evo sad Ljekarnu kod zvonika. Što je sljedeće? Ili nam možete otkriti barem još sljedećih nekoliko? Pa ovako, sljedeće je, znači, Radost, to je mjenjačnica A Maj. Nakon toga imamo ukrašavanje grad Dubrovnik 8. Tako da evo, svaki dan u biti imamo nekoga. U Dubrovniku je nekad prije to bilo kao velika stvar ukrasiti izlog, međutim jedno vrijeme se ta tradicija bila malo pogubila, jer je bilo teško pronaći ljude koji žele pristati na ovakvu suradnju da ukrase svoje izloge? Pa ljudi su vrlo rado zapravo, evo, ja imam osjećaj, ponudili izloge, škole su i vrtići vrlo rado su zapravo prihvatili poziv. Moram još naglasiti da i dom Marina Držića i ustanova koja također sudjeluje u ukrašavanju. Svi smo zapravo rado, evo, želimo pokazati ono što radimo sa djecom i građanima grada. Meni se učinilo ovako što sam vidio prije nego što nas je kiša počerala, ima nekih drvenih materijala tamo. Pa ima, ovo su zapravo štapići od sladoleda, tako da djeca njih bojaju, lijepe i vrlo, vrlo zapravo inovativno. Kakve još možemo tehnike očekivati? Jesu li nam pokazali nešto inovativno? Razne, razne. Znači, bude i ukrasa od vune, bude vunenih zvjezdica, bude od papira raznih ukrasa, piljevine, snijega od nekakvih bijelih, stružu bijele nekakve plastične dijelove, tako da bude stvarno svašta. Evo, nadamo se da ćemo ipak moći svi skupa prošetati nakon ovog svega po Stradunu skupa sa tom djecom koja su ukrašavala te izloge. Jasmina, hvala. Vidimo se. Hvala, hvala. Nalazimo se u fotografskom ateljeu Antuna Miletića u Kneževom dvoru u Dubrovniku, gdje je otvorena istoimena izložba. Na izložbi su nam prikazane razno razne fotografije nastale u 19. stoljeću u ateljeu i van ateljeja ovog vrsnog dubrovačkog fotografa. Anton Miletić je bio jedan od najboljih dubrovačkih ateljerskih fotografa, koji je djelovao isključivo u Dubrovniku od kasnih 80. godina 19. stoljeća pa sve do 1920. Kroz njegov atelje, koji se je dugo godina nalazio u ulici Cvijete Zuzorić, prošla je stvarno šarolika galerija njegovih sugrađana, od plemića, bogatih građana do običnih seljaka, ljudi svih dobnih uzrasta. On je djelovao skoro 40 godina i za sebe nam je ostavio na tisuće fotografija. Zahvaljujući tim fotografijama imamo uvid u način na koji su ljudi živjeli i razmišljali u to vrijeme, što im je bilo bitno, kako su se odjevali, kako su oni uopće u to vrijeme razmišljali, što je njima bilo bitno, nešto što je nama danas bez veze ili nebitno, njima je bilo iznimno, iznimno bitno.
Naprimjer, imamo nekoliko fotografija tu na kojima su prikazane prvopričesnice. Nama danas obično u crkvu dođe profesionalni fotograf i to odradi. Ali nekad je bilo sasvim drugačije. Ljudi su sa vjenčanja, krizme, pričesti ili nekog važnijeg događaja odlazili u atelje fotografu kojega su oni smatrali da je bolji ili za kojega su imali dovoljno novaca i tamo su se slikavali. Kako je izgledalo nekad to fotografiranje i pripreme za to fotografiranje, ateljeji? Ateljeji su bili obično prostranije dvorane u kojima je bilo jako puno mobilijara, oslikanih pozadina i vi ste de facto mogli na neki način i sami odabrati kakvu scenografiju iza sebe hoćete. To ovisilo i o tome u biti tko ste i kako ste došli taj dan odjeveni. Možete vidjeti na fotografijama Antuna Miletića da recimo iza nekih ljudi koji su recimo iz okolice grada, da najčešće stavlja nekakve pozadine, pejzaže, umjetno kamenje i tako dalje, a opet ispred, odnosno iza nekakvih plemića ili bogatijih građana, to su ipak malo ljepše oslikani paravani, često sa nekakvom bogatom arhitekturom, oni sjede u bogatim raskošnim naslonjačima. Antun Miletić je jako pratio, ajmo reći, fotografsku modu toga vremena i krajem 1906. početkom 1907. on je taj svoj čuveni atelje opremio u potpunosti u secesijskom slogu i to je jedan od rijetkih primjeraka u Hrvatskoj. Znači, apsolutno sve je bilo najnovije, najmodernije, točno onako kako bi bilo i u ostatku svijeta u to vrijeme. Kako ste sakupljali građu za ovu izložbu? Što se tiče građe, ona je stvarno velika, imamo 400 fotografija na izložbi, nadamo se da će ih u katalogu biti još i više. Građu smo prikupljali na način da smo poslali javni poziv privatnim kolekcionarima ili običnim vlasnicima koji doma imaju u starim albumima njegove fotografije. Ljudi su nam se tokom cijelog ljeta javljali, slali putem maila ili Facebooka svoje fotografije ili su ih osobno donosili. Isto tako, na ovoj izložbi smo nastavili suradnju sa dvojicom kolekcionara, gospodinom Eduardom Šuljkom i gospodinom Vladimirom Šarićem, koji su do sad isto sudjelovali na našim brojnim izložbama na način da su nam posuđivali svoj materijal. Oni imaju stvarno bogate i vrijedne zbirke fotografija i ovaj put su nam ustupili dio svojih fotografija. Ja bih iskoristila ovu priliku da se zahvalim njima i općenito svima ljudima koji su nam pomogli tako što su posudili svoje privatne fotografije za ovu zbirku. Eto, hvala im svima. Na ove dvije zanimljive velike fotografije imamo dvije kostimirane dječje priredbe s početka prošlog stoljeća. Naime, u to vrijeme bio i običaj da se dječica tako pođu kostimirana slikati u atelje. Obje fotografije su u vlasništvu gospara Vladimira Šarića i bile su reproducirane u jednom u našemu prijašnjemu katalogu. Tu čak i pišu imena nekih sudionika. Nažalost, nismo uspjeli sve rekonstruirati, ne znamo ni kojim povodom točno je bila priredba. U biti jako malo znamo, ali su toliko zanimljive i vrijedne jer su rijetke od sačuvanih, tako da su zaslužile jedno malo istaknutije mjesto na izložbi. Znači, sad se nalazimo ispred panoa sa fotografijama čeljadi od crkve, kako smo ga mi nazvali. Tu stvarno imamo jednu šaroliku galeriju crkvenjaka, od onih mladih, tek zaređenih svećenika do čuvene dumne Mare Hrdalo, koja je tu na početku, koja vas uvodi u ovu temu, zatim Don Andro Murat, za kojega mislim da stvarno ne treba previše govoriti, on je apsolutno svima poznat. Na središnjem mjestu smo postavili Vita Gocea sa društvom svećenika, to su bili sve njegovi prijatelji s kojima se on družio. Trebalo bi tu još istaknuti i čuvenoga Don Matu Pištu, zatim biskupa Josipa Marčelića i portret biskupa Mata Vodopića. Znači, to su nam kao nekakve udarne ličnosti u ovoj temi. Znači, u ovom dijelu imamo u teatru takozvanu sekciju fotografija. Na ovom velikom panou imamo scene iz posljednje noći, snimljene 1911. godine. Znači, Antun Miletić je u svome studiju rekreirao te scene iz teatra i ovdje možemo vidjeti cijelu
pozorišnu družinu i dole su raspoređeni u tri čina, znači to je ono što je nama ostalo do danas sačuvano. Ono što je još zanimljivo u tom teatru je i ova zadnja fotografija u toj sekciji. To je prizor iz jedne nama nepoznate kazališne predstave sa Alinom Alešević, Lujom Vojnovićem i Klarom Negrini. Znači, poznate su nam tri osobe koje su se bavile amaterski glumom u Dubrovniku. Dragi gledatelji, ova izložba otvorena je do 1. travnja 2021. i na njoj možete pogledati stvarno zanimljive fotografije iz 19. stoljeća na kojima je prikazan svakodnevni život grada. Dobrodošli! Od svih kazni najavljenih za nepridržavanje epidemioloških mjera zbog korone u glavama mnogih Hrvata najviše zvoni ona kako su svi pozvani da prijave svoje neposlušne susjede ako imaju okupljanja u svom stanu. Bili Dubrovčani cinkali susjeda da partija? Provjerila je Lea Pavlović. To je naopako, stvarno jes. Da ja dođem s nekim u konflikt ili ovo ili ono, nema šanse. A smatrate li da je opravdano da se kažnjava nenošenje maske? Nek oni to urgiraju na svoj način, ali ne mi civili da to radimo. Znate, malo je nezgodno to. Ja jesam da se pridržava svak svega i protiv sam skupova ovoga, onoga preko 10, ali... Doma je doma. Nisam za cinkanje, nisam. Ja volim susjede i ne bi nikad to radio. Ne bi prijavio. I ovako je lijepo, kako bi on rekao, šta ja dajem, ne bi prijavio susjeda, zašto? Nema nikakve zabave, nema ništa, nek se ljudi veselu, ako im je do veselja. A smatrate li napravljeno da će se kažnjavati nenošenje maski? To je u redu. Ja ne bi prijavio susjeda ako jedino ako nije glasan, ako je glasan, ja bi ga prijavio jedino ako nije mene zvao. Mm-hmm. Ne, svakako ne znam, evo i mi se pazimo. Čuvamo se, stojimo samo doma, ali evo nas je doma 6 i sad da zovem brata, već nas je preko. Ja. E, ne znam, malo je to. Znači, ne smijemo se družiti, tako? Nadamo se da će ovo pasa brzo i... Ovisi kakvi bi bili, ako su tihi, pristojni i slave nešto u svojom okruženju, ponašaju se fino, ne bi. A ako bi pravili probleme, i da ih je manje, da ih je više, prijavio bi nam. Ne bi. Jer mislim da u ovom momentu svak mora biti odgovoran i svjestan što čini i što govori. Ako on nema svijesta, bez od prijavio ga ja i ne prijavio, isto je stvar. Isto će se ponašati kako ne. Za kraj naš snimatelj Dado pripremio vam je kadrove moćnog mora i još moćnijeg juga. Iako ga ljudi uglavnom ne vole, malo tko neće uživati u ovim kadrovima.